Veliki pozdrav svima! U današnjem videu ćemo vidjeti kako se ispituje jedan ovakav Grecov spoj. Prvo ćemo malo vidjeti teorijski dio pa ćemo onda krenuti na ispitivanje. Znači, Grecov spoj inače ovako izgleda. Znači, Grecov spoj pretvara izmjenični napon, on je prikazan ovdje. Znači, evo možemo reći kao faza i nula. I on pretvara taj izmjenični napon u istosmjerni napon. Znači, vidite ovdje plus minus, znači izmjenični napon je pretvoren u istosmjerni. Sastoji se od ove 4 diode, kao što vidite, i one, ako su vezane ovako kako su tu sad nacrtane na šemi, onda taj spoj čini Grecov spoj i radi ovo što sam upravo sad spomenuo. Inače, on izgleda ovako, ima i u drugim oblicima, budem stavio slike ako se sjetim. Uglavnom, evo, imam jedan ovakav primjer Grecovog spoja, znači u njemu se nalaze ove 4 diode, ali su u ovom tu jednom kućištu. Prvo, znači, dioda izgleda ovako, sad ne znam koliko vidite, ali uglavnom ima jedan prsten, on je sad sa ove tu strane, znači sa desne strane mi je prsten, i za diodu je ovo simbol, a dioda je inače elektronička komponenta koja propušta struju samo u jednom smjeru. Znači, evo, kao što vidite na šemi, znači označena je ova kao blokada, znači struja u ovom smjeru može proći, a u ovom tu smjeru dioda blokira struju. Ova blokada tu je prikazana na diodi prstenom, znači ne znam sad da li se vidi, ali prsten mi je, evo, rekao sam, sa desne strane. I sad, kako ćemo evo ovu jednu diodu ispitati? Znači, kao što sam označio, znači imamo anodu i katodu. Ako stavimo od instrumenta minus na ovaj tu kontakt, a plus, znači pipalicu plus na ovaj kontakt i pipalicu minus na ovaj tu kontakt, instrument bi trebao pokazati pad napona. I to ćemo sad provjeriti. Znači, uzimam jedan instrument, stavit ćemo ga, evo vidite, znači na ispitivanje za diode. Dakle, sad smo rekli da crnu pipalicu od instrumenta stavljamo ovdje, znači ovdje stavljamo minus, a ovdje tu na lijevu stranu na anodu stavljamo plus. I trebali bi na diodi očitati pad napona. Znači, rekli smo, minus ide na ovu desnu stranu, znači od blokade desno, znači od prstena na diodi desno. Evo, tu je prsten, znači desno ide minus, evo, to možete zapamtiti da minus ide na prsten, jel? Evo ga ovdje, instrument, ovako, i evo, vidite da mjerni instrument pokazuje napon od pola volta. Znači, napon će biti negdje oko, općenito je 0,7 za silicijsku diodu, od 0.2 do 0.3 je za germanijsku. To su, evo, uobičajene vrijednosti, ali evo, tu evo vidimo pola volta na ovoj diodi, što je u redu. I još moramo provjeriti u drugom smjeru. Znači, sad ćemo napraviti obrnutu stvar, stavit ćemo ovdje plus pipalicu, a ovdje minus pipalicu. I sad bi trebalo pisati ovo OL, što znači open loop, znači da je strujni krug otvoren. Evo, stavljam tako, znači minus sad mi ide ovdje, plus ovdje, i vidite, znači OL piše i dalje, znači da je strujni krug otvoren i da dioda ne provodi struju u ovom smjeru, što je ne smije provoditi. Znači, dioda u ovom tu polariziranom obliku ne smije voditi struju, što znači da pada napona nema. I sad, kad to evo znamo, možemo ispitivati ovaj Grecov spoj ili ti full bridge rectifier. Znači, njega ćemo preko šeme gledat i onda ćemo dobiti padove napona. Znači, samo pratimo šemu i trebali bi vidjeti onda šta se dešava. Dakle, ako idemo na primjer ispitati ovu tu diodu. Da bi ispitali ovu diodu, rekli smo da moramo minus staviti na ovaj tu dio gdje je kao, ajmo reći, blokada, znači minus moramo staviti ovdje, a plus ovdje. I onda vidimo kontakte, znači ako bi minus stavio ovdje, taj kontakt vodi na izmjeničnu stranu, a ako bi stavio plus ovdje, on mi vodi na minus stranu. Tako da idemo to napraviti na našem Grecovom spoju. Znači, rekli smo, uzmemo jedan izmjenični, to je ovaj, i onda ispitujemo, znači, na minus, stavljamo plus. Instrument bi trebao pokazati pad napona, evo pokazuje ponovno pad napona od pola volta. Znači, ponavljam, stavili smo ovdje crnu pipalicu i ovdje crvenu. I ova dioda je za sad ispravna i još ju trebamo provjeriti u suprotnom smjeru. Znači, sad zamjenjujem pipalice, sad stavljam
ovdje crvenu, a ovdje stavljam crnu pipalicu, znači zamjenjujemo. Sad smo vidjeli pad napona i sad bi trebalo pisati opet na mjernom instrumentu ovako OL, što znači open loop. Ili ti otvoren strujni krug. Što je mora biti, jer u drugom smjeru ne smije provoditi struju. Evo ovako. I evo, piše i dalje open loop. Znači da je ova tu dioda ispravna. Idemo sad ispitati, evo recimo ovu tu diodu. Znači stavljam na isti kontakt koji sam sad stavio. Znači gledamo, stavljamo minus ovdje. Jer smo rekli minus na ovu blokadu. I stavljamo plus ponovno ovdje. I trebali bi dobiti pad napona. Znači idemo, rekli smo da stavljamo minus ovdje. Znači to je plus kontakt, vidite ga ovdje, znači to je plus kontakt. Ako želim staviti minus ovdje, to je plus kontakt, znači crna pipalica ide ovdje. Znači na kontakt plus, znači vidite tu kontakte, imate minus, plus i tu su izmjenični kontakti. Znači minus stavim na plus i ovu jednu stavim na ovo. Treba pokazati pad napona. Evo, pokazuje pad napona. Sad napravim isto to, ali zamjenjujem pipalice i mora pisati open loop. Kao što je piše. Znači ova dioda je također ispravna. Idemo sad ispitati ovu tu diodu. Znači kako bi nju ispitali, vidimo da kontakt vodi na jedan izmjenični dio, znači izmjenični kontakt, a drugi kontakt da vodi na plus. Znači opet stavljam ovdje minus, jer smo rekli minus na blokadu, tu minus, ovdje stavljam plus, znači ovako, i moramo dobiti, jel, ponovili smo već pad napona, znači ide na ovaj sad dio, znači na lijevu nogicu, i stavljam na plus, evo ga, i moram dobiti pad napona, kao što je dobijam, znači evo, pola volta ponovno. I ova dioda je također ispitana. Idemo sad ispitati ovu ovdje diodu, samo što, evo, ovu nisam, zaboravio sam provjeriti, samo malo. Ne smije provoditi u drugom smjeru, znači to sam zaboravio napraviti, da mi ne vodi u drugom smjeru. Onda idemo provjeriti ovu diodu, opet smo rekli minus ide ovdje, jer minus ide na ovu blokadu i plus nam ide ovdje. Ako pratimo tu da stavimo minus, to ide na jedan izmjenični kontakt, a plus, gdje ćemo staviti tu plus, on ide na minus kontakt. Znači stavljamo plus na minus kontakt i ovo stavljamo na ovaj tu kontakt. Trebali bi dobiti pad napona, kao što dobivamo. Sad napravimo isto to, ali zamjenjujemo. I onda, evo, full bridge rectifier, evo ga, on je ispravan. Tako da, eto, ima više načina kako se full bridge rectifier može ispitati, odnosno Grecov spoj. Ja sam vam pokazao jedan svoj način, tako da evo, možete tako ispitati. Možete još i pogledati, znači, preko dvije diode da stavite plus na ovaj minus i minus na ovaj plus i trebali bi dobiti dupli pad napona, kao što evo dobivam. Možete evo i tako jedan dio ispitati. I onda evo, idemo sad ispitati bez da gledamo šemu. Znači, ovako sad najjednostavnije, jer kad se zapamti i kad se napravi više puta, onda jel, znamo šta radimo. Znači evo sad najkraće. Vidite tu plus minus i dva izmjenična. Tu gdje je minus, znači minus je ovdje, na njega stavljam pipalicu plus. I sad sa crnom idem na prvi ovaj, mora pokazati pad napona, pokazuje. Mora i ovaj pokazati pad napona i pokazuje. Tako treba biti. Sad radimo isto to, samo zamjenjujemo pipalice. Stavljamo crnu ovdje, znači rekli smo opet plus minus, znači sad minus na minus. I sad stavljamo plus ovdje. I kao što vidite i dalje piše open loop, što znači da ne provodi u drugom smjeru, što je u redu i ne smije provoditi u drugom smjeru. Znači ovaj dio je ispravan. Onda ovdje vidimo plus, na njega stavljamo minus. Znači ovdje je minus i sad na plus stavljamo na ovaj srednje gdje je izmjenični dio. Znači ovdje moramo dobiti pad napona, evo ga pola volta. Na ovu drugu također pola volta, što je u redu. Sad radim isto to, samo što pipalice mijenjam, jer provodim sad da li propuštaju u drugom smjeru, a to ne smije biti. Evo ga što je u redu, znači open loop piše. I evo ga, to je u redu. Znači da je ovaj Grecov spoj ispravan i sad sam evo napravio točno ovo, jel, kaj sam sad objašnjavao, samo puno brže dok se to lijepo izvježba i dok se kuži kaj treba, onda to ide ovako brzo. Inače dok sam govorio ove diode, ne znamo jel koja je po redu, mislim možemo znati, ali to sad nije tu bitno, ali mi smo sad sve diode prešli. Ne znači da je sad, ako kužite šta želim reći, ako je sad da ispitujemo ovaj i ovaj, jer ne znamo
da li je ovaj tu lijevi, ovaj desni, da li je to ovaj ili ovaj i di se taj nalazi. Znači da li je ovaj tu kontakt ovaj ili je ovaj, znači to ne možemo znati, ali sve smo diode ispitali. Ne po redu, ali sve su diode ispitane. Tako da eto, nadam se da je nekome pomoglo. Ako imate pitanja slobodno u komentare, sve komentare gledam i svima ću odgovoriti. Tako da eto, hvala vam što ste gledali ovaj video, a mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!